naći? Kakve dijelove dana? Nešto smo, jedno smo riječ izgubili negdje. Jesam. A? Jesmo? Nismo, sve je tu. Znači imamo jutro, a onda... Prijepo... A, ti si uzeo nešto drugo, jel da? Koju si riječ uzeo? Poslije. A uzeo si poslije podne, a poslije jutra ne ide poslije podne, nego ide prije podne, pa nam je riječ zato i pobjegla. Znači prije podne, onda ide? Nema ti u pravu, ide podne. Poslije podne. Večer. I Noć i ponoć. noć. Odlično. Zora i noć. Reći ćemo, hoćemo sad zajedno ponoviš kako ide. Jutro, prije podne, podne, poslije podne, večer. A danas iduće redovna broja nucija. One radne dane. Koji su to radne dane? Može Lucija redom. Koji je to prvi dan? Petak. Pa ćemo prvi radni. Ne, petak, onda utorak, ponedjeljak, Luka, nemoj mi u buni. Da nemoj. Družimo li se roditeljima tih dana? Ako hvate vremena. Odlično, to sve jako dobro znamo što radimo, što zrači, što ne radimo. A ja ću vas sad ispitati ovako nešto. Što smo mi radili jučer? Bili smo u školi. Koji je jučer bio dan? Evo, znači jučer je bio ponedjeljak. Koji je onda danas dan? Danas je Noa. A što će onda biti sutra? Ajde, pronaći ako je jučer bio ponedjeljak, što je danas i što će biti sutra? Dakle, ako je jučer bio ponedjeljak, onda je danas utorak, a sutra će biti srijeda. Na redu si. Znači, danas je nedjelja, odnosno sutra je nedjelja. Koji danas onda dan? Ako je sutra nedjelja. Koji je onda danas dan? Subota. A koji je onda bio prije subote i jučer? Ja znam to. Ma zna to, kak ne bi znao. Znači, bio je petak. Kako? Ma evo vidiš, ispravio se. Srijeda. Znači, odlično. Aj, ovo je trebamo jednu sličicu još ovdje. Ovdje otvori jednu. Od prve se pogodila. Znači, što imamo na ovoj sličici? Znači, evo, rekli ste da se tu radi o jednom godišnjem dobu koje je sada. Jel neko zna možda reći kad je to godišnje doba počelo?
Proljeće. Što ima u proljeće? Cvijeća. Kako zovemo? Proljetnica. Proljetnice. Ima lepirića. Ispod krovova. Da vidimo. Proljeće vrijeme može biti kako sve. Promjenjivo. Što je jučer bilo? Kiša. Jutros. Slabo sunce. Vjetar je bio jak. Tako je. Što još imamo? A kako je sada? Znači, i sunčano, oblačno, kišu nazivamo promjenjivo. Rekli smo da se javljaju pjesnici, proljetnice. Ko se evo da probudio? Jazavac, jegarice koje su spavale za isti san i vratile su se. I lastavice, znači došle su ptice selice. A što ljudi rade u proljeće? Se mi budimo? Popravljaju vrtove i tako popravljaju sadu povrće i voće. Sada vinograde. Tako, evo, sadio je grašak. Znači, sada cijeli vrt. U proljeće ljudi obavljaju proljetne radove, više vremena provode gdje? U vinogradima, voćnjacima, vani u šetnji, U vrtovima. Jer imamo mi vrtove u gradu, kako mi zovemo naš gradski onaj? Parkovima, tako je. Više se družite i igrate vani, a sad neko recimo, kada je vani, kada su ljudi više vremena vani, na što svi moramo zajedno jako dobro paziti. na okoliš, na prirodu. Na okoliš, na prirodu.